Evo još jednog zlatnog zrnca. Tema je Neptun, ostvari svoje snove. Krenut ću s nekoliko stihova koji su dobar uvod u priču o Neptunu. Oni koji pomažu, čine to i onako zbog sebe. Jednom u životu svatko uspije biti dobar. Skinuti lice, pokazati svijetu jesen u prsima. Tamo lijevo, gdje pada lišće, žuti se samoće. Zašto ovi tužni stihovi u uvodu Neptuna? Zato jer obično su Neptunovske priče takve, tužne, ovisničke, to je jedna, naravno, jedna strana medalje Neptuna. Da samo ukratko napravim jedan mali uvod. Neptun je planet koji nije tako davno otkriven, odnosno u 19. stoljeću, 1846. čini mi se da je tako, nisam to ni zapisala, ali u istu tu godinu je prvi put primijenjena u medicini narkoza. Dakle, planet snova, tako ga mi astrolozi smatramo, ali ne samo planet koji vas tjera zaspati, nego planet koji vas na neki način tjera raditi na svojim snovima. Svi imamo snove. Mitološki bog mora i voda, Posejdon rimski, grčki Neptun, poznat je po onom svom trozupcu, kojim je i kažnjavao one koji su mu se zamjerili, ali uglavnom vladao je podmorjem, vodama. I kad uzmete u obzir da je planet na kojem živimo planet vode, onda bi Neptun trebalo itekako uvažavati. Što se tiče astrološkog pogleda, Neptun je u sjedištu, odnosno vladavac riba. U djevici se osjeća loše, tamo je u izgonu i sa Jupiterom dijeli to svoje nekako vladarstvo nad ribama. Ono što je možda najvažnije od svega što ću danas o Neptunu ispričati, to je da je on negdje od 2011. početka 2011. u svom znaku riba, nakon 168 godina, dakle to je njegov ciklus, i ostaće skoro punih 15 godina, 14 godina je u pravilu u znaku, ali će malo iz riba poviriti, ja to tako kažem, zaviriti u ovna, pa će se vratiti i tek početkom 2026. godine će definitivno napustiti znak riba, ponovno da se vrati natrag za nekih 168 godina. Mi koji trenutno živimo na ovom planetu smo, pripadamo onim ljudima koji su uspjeli doživjeti, iskusiti tu njegovu snagu ribama, koja je donijela čudesne stvari, ako ćemo recimo spomenuti umjetnost na koju Neptun itekako utječe, pogotovo glazbenu, plesnu, dakle on je planet ritma, promjene u tome zadnjih 10 godina, ali promjene u medicini, da ne pričamo dalje. Međutim, ono što je meni najfascinantnije, Neptun je dolaskom u ribe otvorio ogromnu široku lepezu različitih novih tehnika iscjeljivanja i samoiscjeljivanja. Neptun je u pravom trenutku došao u svoj znak da nas ohrabri, da shvatimo da smo mi sami iscjelitelji, odnosno da mi možemo biti zdravi, možemo biti sretni, možemo biti kreativni. Dakle, podržava nas iz svog boravka u vlastitom znaku. Astrološki on predstavlja intuiciju i nesvjesno u čovjeku, maštu, njegova je poezija, idealizam. Pod njegovim su utjecajem, osim plesa, recimo i boje, ali i različite ovisnosti, narkomanija, alkoholizam i sl. Djeluje sporo, prikriveno. Tamo gdje se nalazi u našem horoskopu postoji uvijek jedna opasnost, jedna doza samozavaravanja ili težnje za idealnim ili eskapizma. Naprimjer, moja generacija je rođena s Neptunom u vagi i jasno je šta smo idealizirali. To je generacija unutar 14 godina, znači rođeni, Neptun u vagi, idealizirali smo brak, partnerstvo, svaku vrstu. Onda je Neptun nakon 14 godina u vagi proslijedio u škorpiona i rodila se
jedna generacija koja je idealizirala sve što je škorpionsko. Dakle, duboku transformaciju, ali i seksualnost. Manipulaciju, novac. Uvijek imamo i dobre i lijepe stvari. Naše je izabrati. Dobre i loše. Naše je birati. Nitko nije odgovoran za naše izbore, osim nas samih. Ali u većini biramo još uvijek, nažalost, ono što je teško i što je negativno. Kad je Neptun ušao u strijelca, onda smo dobili puno novih ideja o idealiziranju religije, u okviravanju, neću govoriti o različitim fundamentalizmima, nije samo, barem ja ne mislim da postoji samo jedan, ima ih puno više na ovom planetu i oni su svi jednako štetni. Kad je ušao u Jarca, Neptun je na neki način rastakao te granice koje inače Jarac postavlja. Pridonio je jako rasapu velikih državnih sistema, ali s druge strane nitko neće, nijedan planet neće nikad razbiti, niti uništiti, niti podrovati nešto što je dobro. Dakle, to je sve već bilo itekako na klinovim nogama. Generacija rođena s Neptunom u Jarcu na neki način idealizira te granice, možda čak i tradicionalnost, konzervativnost i slično, ali i biznis iznad svega, posao je sve. To je Jarac, društveni status. Mislim da je Neptun u Jarcu pridonio generaciji koja od loših osobina ima jednu dozu snobizma. Dakle, poštivanje nečijeg vanjskog uspjeha i zanemarivanje onog unutarnjeg koji je puno važniji. S Neptunom u Vodenjaku dobili smo bum tehnologije, različitih vrsta tehnologija. Tu je pridonio puno, naravno, i Uran. Uranov boravak u Vodenjaku, što se tiče umreženja cijelog svijeta, dakle, Uran je to internetsko povezivanje, Uran je sve to što nam se odjedanput sručilo na glavu, da je i zadnje selo vam dostupno, ne znam, u nekom sasvim dalekom kutku svijeta. Što se tiče tijela, i Neptun često ima utjecaj na psihičke probleme, ali u pravilu upravlja žlijezdama i stopalima i bijelim krvnim zrncima. Neptunova energija je ona energija koja želi stapanje s nečim većim. Vrlo često personificira žensku energiju, dakle, ako bismo, ne znam, Saturna smatrali nekim roditeljem, najčešće muškim, dakle, ocem, autoritetom, onda bismo Neptuna nekakvom bakom, neću reći djeda mraz, ali baka mraz bi nam recimo mogao biti, dakle, nešto dobro, nešto mudro, produhovljeno i u nekim temeljima žensko po energiji. Kao što Uran kida granice i Neptun prelazi granice, ali ih ne kida na takav način, on to radi sporo, poput vode, znači gdje uđe voda više nikad ništa nije potpuno isto. Uvijek ostaju tragovi neki. Često se radi o planetu koji, barem tako ljudi misle, od njih traži žrtvovanje, ali neki oblik dezintegracije, rasapa sistema. Kuća u kojoj se nalazi u našem natalnom horoskopu je jako važna, jer je to mjesto na kojem tragamo za onim rajem, navodno izgubljenim rajem na Zemlji. Zbunjeni smo, spašavamo se i ja zbog te suradnje sa petama, sa stopalima, često mjesto Neptuna u horoskopu nazivam našom Ahilovom petom. Trenutno znači boravi u ribama. Što to znači za nas ostale? To trenutno će trajati još naravno godinama. Nekih 7-8 godina punih, ali što to znači za nas koji nismo ribe? Za ljude riba to može donijeti s jedne strane nekakvu zbunjenost, konfuziju jer im prelazi preko sunca. Ako bi rekli za koga je najteži boravak, govorim sad individualno, onda bi to bili ljudi znaka djevice. Zato jer im se suprotstavlja opoziciju na njihovo sunce i djevice su vrlo zemljene, vrlo praktične, vrlo smislene. A Neptun upravo to na neki način zamagljuje, tu praktičnu smislenost, svrhovitost. Tako da je djevicama konfuzno, ali naravno djevice prve dekade su taj tranzit već odradile i više ih ne čeka u ovom životu, ali djevice druge dekade prolaze kroz tu fazu i djevice treće su na putu da se susretnu s energijom Neptuna.
Ali naravno ne treba se bojati, ničega se ne treba bojati. Svi živimo u tim određenim ciklusima planetarnim, odnosno prirodnim. I svi prolazimo kroz različite faze rasta, učenja, sazrijevanja. Neptunova faza djeluje možda zbunjujuće, ali sjetite se što sam govorila o kreativnosti, o umjetnosti. Dakle, što više pustite kreativnost u život, što više krenite u smjeru ostvarenja svojih snova, što više razgrčite tu maglu koja vam na neki način otežava prepoznati kamo i kad u kojem trenutku i što više budete dobri. Neptun je kao suvladalac riba i planet dobrote. O tome manje pričamo, o tome se manje zna. Ne mislim na dobrotu u smislu žrtvovanja. Mislim na dobrotu u smislu pomaganja slabijima. Onima koji su manje naučili od nas, koji su zbunjeniji od nas, koji su manje snalažljivi od nas. Dakle, nekakva Neptunova poruka je slušaj tu vodu u sebi. Pusti emocije. Ako te nešto dirne, ako te nešto zaista dirne, ako te dirne tuđa patnja, a možeš pomoć učiniti to. Na taj način ostvarujemo snove kolektiva, ali, a Neptun je pored Urana i Plutona, taj kolektivni planet, znači planet kojeg ne vidimo poslije Saturna, ne vidimo ga više golim okom, bez teleskopa nam nije dostupan, znači i on još uvijek jako utječe na kolektivno nesvjesno. Još uvijek je nedovoljan broj pojedinaca koji uspijevaju kanalizirati tu Neptunovu energiju. To su uglavnom, nažalost, u većini slučajeva ovisnici ili neki takozvani boemi koji koketiraju s umjetnošću, ali i nedostaje discipline za to, ili ovoga bolesni ljudi na teret žrtve koje dalje ostaju u tom položaju žrtve i time opterećuju ne samo svoje živote, nego i živote onih kojima je do njih stalo. Dakle, to je ta ružnija priča. Ali da se vratim na početak svih mojih astroloških priča. Ne treba se bojati planeta. Planete su povezani. Za mene su planeti žive inteligencije, žive svijesti. I uvijek je mjera našeg susreta s planetima ono kako nas pamte, gdje su nas prvi put sreli, znači njihov položaj u našem natalnom horoskopu, ali istovremeno još nešto. Širina naše svijesti, odnosno razina naše osviještenosti. Što smo osviješteniji, to smo slobodniji birati što će nam tranzit ili susret s nekim planetom donijeti, to svjesnije surađujemo s tom planetarnom energijom i to na neki način dolazi kao nagrada u našim životima. Neptunova nagrada je ostvarenje snova. Usudite se, prestanite samo sanjati, počnite trčati za svojim snovima, uhvatit ćete ih sasvim sigurno. Doviđenja.